glava 25. A Balzac Sušanin odgovori i reče: Vlast je i strah u njega, čini mir na visinama svojim. Vojskama njegovim imali broja, i koga ne obasjava vidjelo njegovo. I kako će čovjek biti pravedan pred Bogom, i kako će čist biti rođeni od žene? Gle, ni mjesec ne bi sjao, ni zvijezde ne bi bile čiste pred njim, a kamoli čovjek crv i sin čovječi moljac.